Dodik se sastao sa Konakovićem, napraviti mehanizam da ne dolazi do zastoja. SNSD će biti protiv ukidanja akciza i u Domu naroda, poručio stranački lider Milorad Dodik. Tegeltija i Rehn-Bosa potpisali ugovor o zajmu između Bosne i Hercegovine i EBRD-a. Da li će HDZ i SDA pronaći zajednički jezik u formiranju vlade federacije? Ministar Željka Stojičić sa predškolskim ustanovama u Srpskoj raditi na usavršavanju zaposlenih u vrtićima. Prijedor, stanarima smeta buka kamiona iz Kamengrada. Vrijeme, sutra oblačno sa slabim padavinama.